Sovjetsko topništvo rođeno je kao koncept rata. Njegova doktrina, usavršavana godinama borbi, zamišljala je tešku vatru kao silu sposobnu očistiti put tamo gdje pješaštvo stagnira, gdje tenkovi ne mogu napredovati i gdje njemačka obrana pretvara svako selo, šumu ili vrh brda u krvavu prepreku. Ta je ideja sažeta u kratkoj i snažnoj formuli. Topništvo je bilo bog rata. Izraz je nastao u Moskvi 5. svibnja 1941. kada se Josif Staljin obratio diplomantima vojnih akademija Crvene armije. Njemačka invazija bila je udaljena manje od 7 tjedana. U Kremlju, pred mlađim časnicima, zapovjednicima, vojnim profesorima i stranačkim kadrovima, Staljin je govorio o modernom ratu kojim dominiraju strojevi, industrija, zrakoplovstvo, tenkovi i vatrena moć. Topništvo je zauzimalo središnje mjesto. Nije bilo samo ukras bitke. Bilo je to instrument koji je trebao uništiti, neutralizirati i dezorganizirati neprijatelja prije izravnog sukoba. Na istočnom frontu ova je ideja poprimila brutalnu dimenziju. Dobro pripremljen sovjetski napad započeo je mnogo prije nego što je prvi strijelac napustio svoj rov. Iza šume, u udubljenjima na terenu ili u ruševinama sela, sastavljeni su topovi 76,2 mm, haubice 122 mm, top haubice 152 mm, minobacači 82 i 120 mm i raketni bacači Katjuša BM-13 132 mm. Karte su bile označene linijama, rasporedima, numeriranim ciljevima i zonama paljbe. Svaka je baterija imala svoju misiju. Svaki je kalibar ispunjavao funkciju unutar izračunatog slijeda. Njemački branitelj prvi je osjetio zvuk. Tiho, udaljeno tutnjanje koje se protezalo preko horizonta. Zatim su uslijedili bljeskovi. U sekundama tlo je bilo ispunjeno eksplozijama. Rovovi su bili ispunjeni zemljom. Bodljikava žica nestajala je u dimu. Telefonske žice su bile prekinute, baterije su slijepo odgovarale, a zapovjedna mjesta gubila su kontakt sa svojim satnijama. Topništvo je nastojalo probiti obrambenu strukturu prije nego što su ljudi uopće vidjeli jedni drugima lica. Ta je snaga imala i tehničko lice. Divizijski top ZIS-3 kalibra 76,2 mm mogao je pratiti streljačke pukovnije i izravno pucati na mitraljeska gnijezda, prozore, protuoklopne topove ili neprijateljske tenkove. Haubica M30 kalibra 122 mm ispaljivala je granate teške preko 21 kg na rovove, zemunice i položaje druge crte. Top ML20 kalibra 152 mm pogađao je teže ciljeve, ciglene zgrade, bunkere, željezničke prijelaze, baterije i zapovjedne centre. Katjuša je dodavala iznenadnu silovitost, s plotunima koji su u sekundama prekrili cijelo područje i ostavljali metalni urlik po polju koji je bilo teško zaboraviti. Imao je i ljudsko lice. Iza svakog topa bili su zapovjednici baterija, topnici, punitelji, promatrači, telefonski operateri, vozači i vojnici koji su cijele noći istovarali streljivo. Granata od 152 mm težila je oko 43 kg. Teški minobacač od 120 mm zahtijevao je snažne i disciplinirane posade. Bateriji su bili potrebni konji, kamioni, traktori, karte, kompasi, daljinomjeri, kablovi, lopate i gorivo. Prije grmljavine vladali su umor, proračun i tišina. Taj način shvaćanja ratovanja imao je korijene starije od Sovjetskog saveza. Potjecao je iz ruske vojske, koja je stoljećima davala prestiž topovima, časnicima sposobnima za izračunavanje udaljenosti, pomicanje baterija i pretvaranje mase pješaštva u snagu zaštićenu vatrom. U Ruskom carstvu topništvo je zauzimalo posebno mjesto od napoleonskih ratova. Rujna 1812. Ruske baterije postavljene u redutama i na uzvisinama bombardirale su francuske kolone Napoleona Bonapartea žestinom koja je urezana u europsko pamćenje. Stoljeće kasnije, tijekom Prvog svjetskog rata, ova se tradicija ponovno pojavila u Brusilovljevoj ofenzivi. General Aleksej Aleksejević Brusilov pripremao je kraće,
intenzivnije i lokalizirane napade na Austro-Ugarsku frontu. Ruske baterije probijale su bodljikavu žicu, probijale rovove i olakšavale početne proboje koji su iznenadili neprijatelja u Galiciji i Voliniji. Nakon revolucije 1917. nova Crvena armija naslijedila je dio te tehničke stručnosti. Mnogi časnici obučeni pod carem postali su vojni specijalisti. Među njima su bili topnici iskusni u balističkim izračunima, organizaciji baterija, izviđanju i indirektnoj vatri. Građanski rat bio je kaotičan, mobilan i s malo streljiva, ali je ostavio trajnu lekciju. Nijedna vojska nije mogla sigurno manevrirati bez vatrene moći, sposobne za čišćenje putova, pokrivanje povlačenja i probijanje kroz uporišta. Tijekom 1920-ih Moskva je postala vojni laboratorij. U akademijama, stručnim časopisima i na sastancima glavnih stožera bjesnile su rasprave o tome kako bi se revolucionarna vojska trebala boriti u modernom ratu. Tamo su se pojavile odlučujuće osobe. Mihail Nikolajević Tuhačevski, ambiciozni i briljantni časnik, zagovarao je ideju udara na neprijatelja u najdubljim mogućim dubinama. Vladimir Kirjaković Triandafilov proučavao je opseg budućih operacija, broj vojnika, kilometre fronte, rezerve, tenkove, zrakoplove i vatrenu moć potrebnu za probijanje organizirane obrane. Georgij Samojlović Iserson razvio je koncept uzastopnih operacija gdje se početni proboj morao iskoristiti prije nego što se neprijatelj mogao pregrupirati. Topništvo je ušlo u ovu doktrinu kao sredstvo prodiranja. Namijenjeno je bilo suzbijanju prve linije, ometanju druge, prekidu zapovjedanja, ometanju kretanja rezervi te podršci pješaštvu i tenkovima. Za to je bila potrebna organizacija, brzo raspoređivanje i sposobnost prelaska s jedne misije na drugu. Izolirani top postao je manje važan u usporedbi s topničkom skupinom. Ovaj je proces pretrpio brutalan unutarnji udarac. Čistke 1937. i 1938. uništile su značajan dio sovjetske vojne misli. Tuhačevski je uhićen, optužen za izdaju i pogubljen 12. lipnja 1937. Drugi zapovjednici, profesori i stručnjaci nestali su u zatvorima, sobama za ispitivanje ili drugim sporednim položajima. Doktrina je preživjela nepotpuna, prenošena kroz priručnike, akademije i vježbe, ali obilježena strahom, poslušnošću i oprezom. Kad je došao rat protiv Njemačke, to nasljeđe bilo je mješavina. Imalo je imperijalnu tradiciju, tehničku kalkulaciju, sovjetske ambicije, nove tvornice i duboke političke rane. Odatle je proizašlo topništvo Crvene armije, sila rođena iz trajnog prestiža ruskog topa i modernog koncepta bitke vođene u dubinu, gdje je vatra morala udariti prije, tijekom i nakon napredovanja. U lipnju 1941. ta se sila na papiru činila ogromnom. Sovjetski savez posvetio je godinama umnožavanju tvornica, kalibara, tehničkih škola i terenskih jedinica. Njegovi su arsenali imali tisuće komada, od lakih protutenkovskih topova do teških haubica sposobnih za probijanje utvrda. Modernizacija je napredovala s istaknutim osobama. Vasilij Grabin, konstruktor u tvornici Brier 92 u Gorkom, predvodio je razvoj jednostavnih, ali robusnih divizijskih topova. Fjodor Petrov radio je na snažnijim komadima, uključujući haubice i top haubice kalibra 152 mm. U Permu, Lenjingradu, Stalingradu, Sverdlovsku i Gorkom proizvodile su se cijevi, lafeta, zatvarači, granate i traktori. Sovjetska industrija i dalje je patila od problema s kvalitetom, uskih grla i nedostatka kvalificiranog osoblja, ali je stvorila ogromnu materijalnu bazu. Divizijski top kalibra 76,2 mm bio je glavno oružje streljačke divizije. Mogao je podržavati pješaštvo, bombardirati otvorene položaje i, ako je potrebno, napadati oklopna vozila. Haubica M30 kalibra 122 mm pružala je zakrivljenu vatru na rovove, pričuve i baterije. Teški i moćni top ML20 kalibra 152 mm
napadao je duboke ciljeve, bunkere, željezničke prijelaze i koncentracije trupa. Za protutenkovsku borbu Crvena armija imala je top kalibra 45 mm, mali, niskoprofilni i lako skriveni, dizajniran za zaustavljanje neprijateljskih tenkova na kratkim i srednjim udaljenostima. Obilje je prikrivalo ozbiljne probleme. Mnoge divizije imale su moderne topove uz zastarjelu opremu. Streljivo je bilo neravnomjerno raspoređeno, a nije bilo dovoljno prijevoznih sredstava. Teška haubica trebala je traktor, gorivo, cestu i vrijeme. U mnogim jedinicama konji su ostali nezamjenjivi. Radioaparati su bili rijetki. Poljski telefoni ovisili su o lako režućim žicama, a mnogi zapovjednici su se i dalje oslanjali na glasnike koji su morali prelaziti otvorena polja pod vatrom. Top je bio metalan, ali mu je nedostajala fleksibilnost. Organizacija je također bila neujednačena. Streljačke divizije imale su vlastito topništvo, ali je vrhovno zapovjedništvo zadržalo teške formacije kako bi pojačalo ključne sektore. Ova je logika imala smisla u planiranoj ofenzivi, s kartama, rasporedima i prethodnim nagomilavanjem snaga. Protiv mobilnog, brzog i dubokog napada to bi moglo postati teret. Baterijama su bile potrebne jasne naredbe, nesmetani putevi i vrijeme za raspoređivanje. Wehrmacht je napao 22. lipnja 1941. tražeći upravo suprotno: brzinu, proboj, okruženje i dezorganizaciju. U zapadnim vojnim okruzima mnoge su se jedinice našle usred svoje tranzicije. U blizini granice nalazila su se skladišta, topnički elementi stacionirani u parkovima, streljivo odvojeno od baterija, traktori na popravku, a zapovjednici nisu imali potpune informacije. Luftwaffe je napadao zračne luke, postaje, mostove i kolone. Pancer skupine napredovale su kroz Bjelorusiju, Ukrajinu i Baltičke države uz podršku zrakoplova, motociklista, inženjera i motoriziranog topništva. Sovjetsko topništvo bilo je prisiljeno odgovoriti u uvjetima za koje nije bilo spremno. Časnici su možda razumjeli teoriju koncentracije, ali početna stvarnost bila je fragmentirana. Jedna baterija bi primila naredbu za povlačenje, druga bi ostala čekati upute, a treća bi pucala na ciljeve vidljive golim okom. Topovi kalibra 45 mm odvedeni su na raskrižja. Topovi kalibra 76,2 mm postavljeni su u blizini sela, mostova i željezničkih nasipa. Haubice kalibra 122 mm i 152 mm ostavljene su izložene kada su nedostajali traktori ili gorivo. U nekim sektorima posade su uklanjale zatvarače prije nego što su napustile topove. U drugima su pucale dok im se kutije sa streljivom nisu ispraznile. Ovako je sovjetsko topništvo stiglo u operaciju Barbarossa. Veliko, industrializirano, doktrinarno i ranjivo. Imalo je snažne kalibre, sposobne konstruktore i duboku tradiciju masovne vatre. Također je imalo krhke komunikacije, nepotpunu mobilnost, zapovjedništva poljuljana nedavnim čistkama i strukturu previše krutu za rane dane njemačkog mobilnog ratovanja. Dana 22. lipnja nije pronašao slabo oružje, već ogromnu silu zarobljenu između svog budućeg potencijala i neposrednog sloma granice. Glavni problem nije bila kvaliteta topova. Bio je to kvar tehničkog sustava koji im je omogućio da se koriste kao jedinstveno borbeno sredstvo. Sovjetsko topništvo bilo je osmišljeno za djelovanje putem zapovjednog lanca. Svaka streljačka divizija imala je topničku pukovniju s topovima kalibra 76,2 mm i 122 mm, dok su korpusi, armije i vrhovna, zapovjedna pričuva koncentrirali topove većeg kalibra za odlučujuće operacije. Ovaj se sustav oslanjao na kontinuiranu mrežu promatrača, zapovjednih mjesta, telefonskih veza, opskrbnih kolona i transporta. Kada je Wehrmacht prodro desetke kilometara u nekoliko sati, ova je arhitektura prestala funkcionirati. Topničko izviđanje bilo je jedan od prvih pogođenih elemenata. Prednji promatrači gubili su kontakt sa svojim baterijama kada bi telefonske linije bile prekinute bombardiranjem, sabotažom ili povlačenjem. Radio veze bile su rijetke i prvenstveno rezervirane za više ešalone.
Mnoge baterije bile su ograničene na izravnu vatru jer više nisu primale korekcije od svojih nadređenih. Mobilnost se urušila zajedno sa zapovjedanjem. Na papiru, sovjetska streljačka divizija organizirana prema štatu od 5. travnja 1941. posjedovala je snažno topništvo. 16 76,2 mm topova, 32 122 mm haubica i protutenkovske topove i minobacače od 45 mm. Ovaj arsenal zahtijevao je sveobuhvatnu mrežu traktora, kamiona, konja, radionica, goriva, streljiva i veza. Na zapadnoj granici, tijekom ranih dana Barbarose, ova se mreža raspala prije nego što su mnogi topovi uopće vidjeli borbu. Topovi kalibra 76,2 mm mogli su se brže premještati konjima, lakim kamionima ili vlastitim posadama na kratkim udaljenostima. Haubice M30 kalibra 122 mm, teške oko 2,4 tone, i top haubice ML20 kalibra 152 mm, teške preko 7 tona, zahtijevale su traktore poput Kominterne, Vorošiloveca ili Staljinca S2. Također su im bili potrebni čisti putevi i gorivo. Kada su njemačke oklopne skupine stigle do cesta, mostova, stanica i željezničkih prijelaza, teške baterije su zaustavljene. U mnogim sektorima posade su uklonile zatvarač, oštetile mehanizme za nišanjenje, razbile panoramske nišane i napustile top kako bi spriječile njegovu neposrednu upotrebu od strane neprijatelja. Logistika je pretrpjela isti udarac. Sovjetske baterije nisu uvijek imale integrirane i fleksibilne kolone streljiva. Velik dio motoriziranog transporta bio je koncentriran u divizijskim bataljunima, s malo komunikacijskih sredstava za koordinaciju sa svim raspršenim jedinicama. Baterija je mogla zadržati cijevi topova, posadu i časnike, ali bi bila nemoćna ako bi se visokoeksplozivne granate, pogonski naboji ili upaljači nalazili u skladištu koje je već bilo bombardirano, evakuirano ili zarobljeno. U opsadama Minska, Smolenska, Umana i Kijeva nisu izgubljeni samo topovi, već i cijeli arsenali streljiva, rezervnih dijelova, zatvarača, alata i vozila. Komunikacijski problemi pogoršali su katastrofu. U mnogim jedinicama poljski telefoni i žice bili su jedino sredstvo komunikacije između promatrača, baterija i zapovjednih mjesta. Radio stanice bile su rijetke, teške i loše raspoređene. Ispod razine bojne, komunikacija se oslanjala na kurire, telefonske operatere i vizualne signale. Kada bi Luftwaffe bombardirao zapovjedna mjesta ili bi njemačke napredne snage presjekle cestu, zapovjedi bi stizale kasno ili uopće ne bi stizale. Promatrač bi mogao vidjeti njemačku kolonu, ali ne bi imao žicu pod naponom za korekciju vatre. Baterija bi mogla imati streljivo, ali ne bi znala lokaciju vlastitog pješaštva. U tim uvjetima indirektna vatra bila je neučinkovita, a mnogi topovi su na kraju pucali izravno na vidljive ciljeve. Koncentracija također nije uspjela. Doktrina je zahtijevala koncentraciju nekoliko baterija na jedan cilj, ali divizije su gubile časnike za vezu, zapovjednike i članove osoblja tijekom prvih nekoliko dana. Zapovjednici baterija djelovali su na vlastitu inicijativu. Branili su most, pokrivali povlačenje, pucali na njemačke motocikliste, kamione, pješaštvo ili tenkove na prašnjavoj cesti. Vatra je prestala biti koordinirana masa i postala je skup lokalnih okršaja. Propadanje je bilo toliko brzo da je Crvena armija morala smanjiti broj svojih divizija. Štat od 29. srpnja 1941. smanjio je divizijsku artiljeriju sa 60 na 24, 16 topova kalibra 76,2 mm i 8 haubica kalibra 122 mm. Haubice kalibra 152 mm nestale su iz ove smanjene strukture. Broj protuoklopnih topova također je smanjen. Divizija je pala s 54 topova kalibra 45 mm na samo 18 u streljačkim pukovnijama.
Organizacija je postala prorijeđenija jer se prethodna struktura nije mogla održati u okruženju, nedostatku prijevoza i stalnim gubicima. Kijev je otkrio razmjere sloma. U rujnu 1941. Jugozapadni front izgubio je cijele vojske u džepu. Deseci divizija bili su zarobljeni, a tisuće topova i minobacača izgubljene su. Za sovjetsko topništvo lekcija je bila brutalna. Top bez traktora, streljiva, promatrača ili veze sveden je na nepokretni čelik. Iz tog udarca proizašla je potreba za obnovom oružja na jednostavnijim, centraliziranijim i realističnijim temeljima. Iskustvo je prisililo na potpunu reviziju organizacije topništva. Tijekom druge polovice 1941. započelo je smanjenje težine topništva unutar streljačkih divizija. Neki su komadi povučeni kako bi se pojačala rezerva vrhovnog zapovjedništva, gdje su se mogli koncentrirati pod jednim zapovjedništvom i dodijeliti odlučujućem sektoru. Prioritet se premjestio s ravnomjerne raspodjele topova na njihovo koncentriranje tamo gdje bi mogli probiti ili zaustaviti njemačku ofenzivu. Rat je također promijenio strukturu zapovjedništva komunikacija. Jedinice za signale su proširene, specijalizirana obuka je ubrzana, a mreža veza između promatrača, baterija i stožera je ojačana. Iskustvo iz 1941. pokazalo je da top bez komunikacija vrijedi tek malo više od izoliranog komada čelika. Rani porazi duboko su promijenili način upotrebe sovjetskog topništva. Od tada se oružje počelo graditi oko 4 tehnička načela: koncentracije vatre, centraliziranog zapovijedanja, logističkog kontinuiteta i dovoljne mobilnosti za podršku ofenzivi. Ova reorganizacija činit će osnovu svih sovjetskih operacija od 1942. Nadalje, rani porazi duboko su promijenili način upotrebe sovjetskog topništva. Od tada se oružje počelo graditi oko 4 tehnička načela: koncentracija vatre, centralizirano zapovijedanje, logistički kontinuitet i dovoljna mobilnost za podršku ofenzivi. Ova reorganizacija imala je ključno ime unutar Crvene armije, vrhovna rezerva zapovjedništva. Ideja je bila jednostavna i tehnička. Streljačke divizije nisu mogle zadržati svo teško topništvo, jer je rat 1941. pokazao da su mnoga oružja raspršena, slabo opskrbljena ili zarobljena u okruženjima. Sovjetsko zapovjedništvo počelo je povlačiti dio najvrijednije opreme iz oslabljenih velikih jedinica i koncentrirati je u neovisne formacije. Stavka je te jedinice mogla rasporediti na određenu frontu, vojsku ili sektor proboja tijekom operacije. Rezultat je bila manje fragmentirana i kontroliranija topnička snaga. Topovske pukovnije, haubice, protuoklopne jedinice, teški minobacači i gardijski bacači raketa grupirani su pod višim zapovjedništvom. Svaki dio više nije bio isključivo ovisan o susjednoj streljačkoj pukovniji. Mogao je biti dio većeg plana s rasporedima, ciljevima, izračunatim streljivom i uzastopnim misijama. Zapovjednik fronta tako je dobio alat sposoban ojačati preciznu točku gdje je želio probiti njemački front. Od 1942. nadalje počele su se pojavljivati topničke divizije vrhovne zapovjedne pričuve. Jedna od prvih bila je prvog pričuvna topnička divizija, formirana u listopadu 1942. i raspoređena u području Klecke i Serafimovića tijekom završne faze Stalingradske bitke. Sastojala se od haubičkih pukovnija, topovskih pukovnija i pukovnija razarača tenkova. Također je uključivala samostalnu topničko-izviđačku bojnu i eskadrilu za zračnu korekciju. Ova struktura odražavala je promjenu. Topništvo je sada obuhvaćalo vatrenu potporu, promatranje, korekciju i protuoklopnu obranu unutar jedne operativne jedinice. Godine 1943. centralizacija je napravila daljnji korak stvaranjem probojnih topničkih korpusa. Ove su formacije mogle okupiti preko 1000 topničkih komada, uključujući topove, haubice, minobacače i bacače raketa. Njihova je uloga bila podržavati glavne napade, zasititi uske sektore i omogućiti streljačkim vojskama probijanje organizirane obrane. Probojni korpus mogao je uključivati nekoliko topničkih divizija,
haubičkih brigada, topničkih brigada, protuoklopnih brigada i gardijskih minobacačkih divizija. Svaki je ešalon imao specifičan zadatak: uništiti, neutralizirati, oslijepiti, izolirati ili spriječiti protunapad. Tehnika se oslanjala na privremeni raspored. Rezervna jedinica nije trajno pripadala jednom frontu. Slala se gdje god je glavni stožer trebao. Mogla se boriti u Stalingradu, zatim se premjestiti na središnji front, podržati Kursk, prebaciti na prvu ukrajinski front i završiti u operacijama prema Šleskoj, Berlinu ili Pragu. Ova organizacijska mobilnost omogućila je koncentraciju trupa bez istovremenog stvaranja teških armija u svim sektorima. Zapovjedanje topništvom dobilo je na preciznosti. Zapovjednici topništva, fronte i vojske koordinirali su pješačke potporne skupine, skupine dugog dometa, protubaterijske skupine i protuoklopne pričuve. Probojne divizije nisu pucale kao zbroj izoliranih baterija. Pucale su prema shemi, prvo protiv njemačkih baterija, zatim protiv prvog položaja, zatim protiv pričuva i zapovjednih mjesta, te na kraju u potpori napredovanju. Vrhovna zapovjedna pričuva pretvorila je sovjetsko topništvo u stratešku prednost. Samo imati brojne topove na frontu više nije bilo dovoljno. Morali su biti koncentrirani na točno određenoj lokaciji, pod jedinstvenim zapovjedništvom, s dovoljno streljiva i organiziranim promatranjem. Na taj je način sovjetsko topništvo povratilo ono što je izgubilo 1941. kontrolu, masu i odlučnost. Od tog trenutka nadalje, vatrena moć prestala je biti vezana za sudbinu izolirane divizije i počela je biti diktirana cjelokupnim operativnim planom. Od tog trenutka nadalje, vatra je prestala biti vezana za sudbinu izolirane divizije i počela se pokoravati cjelokupnom planu operacije. Sovjetska topnička ofenziva transformirala je svaki napad u tehnički slijed: locirati, neutralizirati, uništiti i pratiti. Topovi su prestali djelovati kao povremena podrška i počeli su diktirati tempo napredovanja. Dokaz se pojavio u Stalingradu 19. studenog 1942. tijekom operacije Uran. U 7:30 ujutro, usred magle, hladnoće i otvrdnutog terena, raketni bacači Katjuša započeli su pripreme protiv Rumunjske 3 armije. Oko 3500 topničkih oružja i minobacača tada je raspoređeno ispred probojnih sektora. Cilj nije bio uništiti cijelu liniju, već probiti točke koje su držale frontu: baterije, promatračnice, telefonske linije, skladišta streljiva, prednje rovove i ceste kojima je moglo stići pojačanje. Do trenutka kada su sovjetski strijelci i tenkovi napredovali, mnogi rumunjski položaji već su izgubili zapovjedništvo, komunikacijske linije i sposobnost odgovora. Tehnika je usavršena kod Kurska u srpnju 1943. Crvena armija pripremila je svoju obranu uzastopnim pojasevima minskih polja, protutenkovskih jaraka i topničkih rezervi. Suočene s njemačkom 9. armijom Valtera Modela sjeverno od Izbočine, sovjetske su baterije prije napada pucale na područja okupljanja. Južno, nasuprot 4. oklopnoj armiji Hermana Hota, protutenkovski topovi kalibra 45 mm, 57 mm i 76,2 mm bili su postavljeni duboko, pokrivajući ceste, brda i uske hodnike. Topništvo je ne samo pripremalo ofenzive, već je moglo i iscrpiti njemački prodor, zaustaviti oklopna vozila i prisiliti neprijatelja na napredovanje pod slojevitom vatrom. Godine 1944. tijekom operacije Bagration, topnička ofenziva dosegla je operativne razmjere. Lipnja sovjetski frontovi napali su Bjelorusiju s preko 32.000 topova i minobacača. U Vitebsku, Orši, Mogilevu i Bobrujsku topničke skupine tukle su njemačke baterije, željezničke prijelaze, zapovjedna mjesta, telefonske centrale, protutenkovske topove i rovove na prvoj crti fronta. Nakon pripreme uslijedila je mobilna baražna vatra. Vatra je skakala naprijed u trakama, dok su strijelci, inženjeri i tenkovi napredovali iza. Ako bi se mitraljez pojavio u drvenoj kući ili pak top na rubu šume, ZIS-3 kalibra 76,2 mm
dovođeni su u izravnu vatru kako bi ga uništili. Ofenziva na Berlin pokazala je opseg i ograničenja ove metode. Dana 16. travnja na Selovskoj visoravni prvog bjeloruski front maršala Georgija Žukova pokrenuo je napad s oko 9000 topničkih oružja i raketnih bacača. U prvih pola sata više od 500.000 granata palo je na njemačke položaje. Vatra je imala za cilj uništiti rovove, bunkere, topništvo, rezervne rute i zapovjedna mjesta Njemačke 9. armije Teodora Busea. No, general Gotthard Heinrichi predvidio je udarac i mnoge su se jedinice povukle s prve crte bojišnice prije bombardiranja. Kako je sovjetska barijera napredovala, branitelji su se povlačili na sekundarne položaje, prisiljavajući Sovjete da se bore za svako brdo, kanal i selo. To iskustvo pokazalo je tehničke zahtjeve topničkih ofenziva. Nije bilo dovoljno samo puno pucati. Bilo je potrebno znati gdje se neprijatelj nalazi, koliko dugo angažirati svaku metu, kada preusmjeriti vatru, kako spriječiti zaostajanje pješaštva i kako dovesti nove baterije bliže osvojenom terenu. Ovako je sovjetska metoda funkcionirala kada je bila najučinkovitija. Protubaterijska vatra za utišavanje njemačkih topova, razorna vatra na prvi položaj, dim za zaklanjanje promatračnica, mobilna barijera ispred strijelaca, otporni topovi koji izravno pucaju i protutenkovske rezerve protiv protunapada. Svaka faza imala je raspored, cilj i funkciju. U glavnim operacijama 1944. i 1945. Crvena armija je povećala tu koncentraciju na enormne brojke. U sektorima proboja moglo se okupiti 250 ili 300 topova i minobacača po kilometru. Planiranje je započelo s dodijeljenom frontom. Ako je vojska trebala probiti se kroz 6 kilometara, časnici su izračunali koliko topničkih oruđa mogu koncentrirati, koliko granata svaka faza zahtijeva i koliko će kamiona biti potrebno za održavanje opskrbe. Streljivo se mjerilo u paljbi. Granata kalibra 76 jega 2 mm težila je oko 6 kg. Granata kalibra 122 mm težila je preko 21. Granata kalibra 152 mm težila je oko 43. Pomnoženi s tisućama, ovi brojevi postali su tone. Svaki hitac zahtijevao je 3 različita lanca: metalno tijelo projektila, unutarnje eksplozivno punjenje i pogonsko punjenje koje ga je lansiralo iz cijevi. Prvi je ovisio o čeliku, tokarilicama, prešama i pećima. Drugi je ovisio o TNT-u, amatolu, nitratima i kiselinama. Treći je zahtijevao barut, nitrocelulozu, pamuk, otapala, stabilizatore i stroge kemijske kontrole. Rat je kemijske tvornice učinio izravnim dijelom bojišta. Punjenje visokoeksplozivnih projektila zahtijevalo je toluen za proizvodnju TNT-a, dušičnu i sumpornu kiselinu za nitriranje, amonijev nitrat za smjese poput amatola, pamuk ili celulozu za bezdimni barut, te tvornice sposobne za sigurno punjenje granata, mina i raketa. Sustav je bio osjetljiv. Nedostatak kiseline, spremnika, upaljača ili nitriranog pamuka mogao bi smanjiti proizvodnju streljiva, čak i ako je bilo dovoljno čelika za proizvodnju tijela projektila. Počevši od ljeta 1941. sovjetska država poduzela je masovnu industrijsku evakuaciju. Više od 1500 poduzeća od vojnog značaja demontirano je i poslano na istok, prvenstveno na Ural, zapadni Sibir, Srednju Aziju i Povolžje. Strojevi, preše, tokarilice, kompresori, kotlovi, oprema za destilaciju i kvalificirani radnici ukrcani su u vlakove. Neke su tvornice putovale sa svojim inženjerima, obiteljima i alatima, a sve je bilo označeno kredom. Na odredištima su mnoge proizvodne linije postavljene prije nego što su oko njih uopće izgrađeni ikakvi zidovi. Ural je postao srce te obnove. Primio je tvornice, radnike i opremu sa zapada. Regija je nudila ugljen, željezo, energiju, udaljenost od Luftwaffea i željezničku mrežu povezanu sa Sibirom. Tamo su se proizvodile topničke cijevi, čahure granata, barut, metalni dijelovi, industrijske kiseline i komponente streljiva.
Čeljabinsk je proizvodio tenkove i motore. Perm je održavao snažnu topničku tradiciju. Magnitogorsk je doprinosio čelikom. Ufa i drugi gradovi apsorbirali su dio evakuirane kemijske industrije. Lend-Lease sporazum ublažio je nekoliko tipičnih uskih grla u sovjetskoj industriji. Do lipnja 1945. Sjedinjene države poslale su 343.000 tona eksploziva u Sovjetski savez. Stigle su i tisuće tona kemikalija, metala i industrijske opreme. Ovaj priljev nije zamijenio lokalnu industriju, ali je povećao njezin kapacitet za punjenje granata, održavanje visoke razine potrošnje i oporavak od gubitka industrijskih područja 1941. Svaka topnička priprema 1944. uključivala je sovjetski čelik, sovjetski barut, uvezene kemikalije, strojeve evakuirane na istok i radnike koji su radili u beskrajnim smjenama. Otvoreni rovovi pogođeni su visoko eksplozivnim fragmentirajućim granatama. Topovi kalibra 76,2 mm koristili su granate poput OF-350, teške oko 6,2 kg i napunjene s otprilike 700 grama TNT-a ili eksplozivnih smjesa. Njegov primarni učinak dolazio je od brze fragmentacije čeličnog kućišta. U plitkom rovu, položaju mitraljeza ili izloženom protutenkovskom topu, trenutni upaljač detonirao je granatu pri udaru, zahvativši površinu šrapnelima i udarnim valom. Haubice kalibra 122 mm koristile su projektile poput OF-462, težine oko 21,7 kg, s preko 3 kg eksplozivnog naboja. Ovo streljivo imalo je mnogo dublji učinak na poljska skloništa, natkrivene rovove, minobacače, laka zapovjedna mjesta i položaje druge crte. S odgođenim rafalom, projektil je probijao zemlju, drvo ili lagano zidanje prije nego što bi eksplodirao, podižući sklonište iznutra. Topovi kalibra 152 mm, poput ML-20, koristili su visokoeksplozivne fragmentirajuće granate OF-540, težine oko 43 kg. Ovo streljivo bilo je rezervirano za teške ciljeve, zgrade od opeke, željezničke čvorišta, zaštićene baterije, poljske utvrde, podrume, raskrižja i zapovjedne centre. Ta je logika dosegla neočekivane razmjere. Iza sovjetskih frontova, streljivo, gorivo, zalihe i rezervni dijelovi bili su uskladišteni u ogromnim količinama. Topništvo nije bilo ravnomjerno raspoređeno po Bjelorusiji. Bilo je koncentrirano na mjestima gdje su se streljačke armije trebale probiti. Vitebsk, Orša, Mogilev i Bobrujsk. Tamo je vatra pripremala napredovanje, prekidala komunikacije i napadala rezerve prije nego što su tenkovi mogli iskoristiti prodor. Tako je funkcionirala matematika boga rata. Svaki odabrani kilometar dobivao je više čelika, više topova, više promatrača i više streljiva nego susjedni sektori. Proboj se dogodio kada je to nakupljanje prestalo biti broj u izvješću i pretvorilo se u zid eksplozija koje su napredovale prema njemačkoj obrani. Tu je započeo najosjetljiviji trenutak ofenzive – mobilna barijera. Vatra je već tukla po prvoj crti, tražila neprijateljske baterije, probijala bodljikavu žicu i pogađala zapovjedna mjesta. Sada se morala kretati ispred strijelaca bez gubitka zamaha. Baražna vatra pripremljena je pomoću mrežnih karata. Časnici su na terenu označavali uzastopne linije, prvu liniju paljbe, drugu liniju, treću liniju, među ciljeve i duboke ciljeve. Svaki skok imao je određenu udaljenost i vrijeme. U mnogim napadima udari su napredovali u pojasevima od 100, 200 ili 300 metara, ovisno o terenu, vidljivosti, očekivanom otporu i brzini pješaštva. Baterija nije intuitivno birala trenutak. Pucala je prema satu, posebno pripremljenoj tablici paljbe i prethodnoj zapovjedi. Prije napada sinkronizirane su straže zapovjednika baterija, zapovjednika bojni, promatrača i časnika pukovnija. Prvi ešalon strijelaca morao je napredovati iza zavjese eksplozija, dovoljno blizu da padne na njemački rov, dok su branitelji još uvijek bili zapanjeni u svojim zemunicama. Ta udaljenost mogla je odlučiti bitku.
Ako bi se ljudi previše udaljili, Nijemci bi se povukli do svojih mitraleza MG-42, uzeli telefone, otvorili minobacačku vatru i obnovili frontu. Ako bi se Sovjeti previše približili, njihove vlastite granate bi pale na njihove satnije. Sustav se oslanjao na žive veze. Telefonski operateri postavljali su kabele od zapovjednih mjesta do baterija i promatračnica. Čim bi pješaštvo napredovalo, te su kabele prekidali krateri, tragovi, šrapneli ili vlastiti pokreti. Signalisti bi krenuli s kolutovima, kliještima i rolama kabela na leđima. Popravljali su vodove pod vatrom, kako bi promatrač mogao narediti ispravku, zatražiti dim ili premjestiti koncentraciju. Radio je postojao, ali poljski telefon ostao je najpouzdaniji živac za mnoge baterije. Pratnja je morala nastaviti dalje od prvog rova. Topovi su bili otkačeni i premješteni naprijed traktorima, konjima, kamionima ili mornarima. Streljivo se nastavilo prevoziti u kolicima, sanducima i Studebaker kamionima. Promatrači su se kretali od zgrade do zgrade, s brda na brdo ili iz jarka u rov. Protutenkovske rezerve bile su spremne za protunapade iz Panzer IV, Panter ili Stug III jurišnih topova. Proboj bez obližnjeg topništva mogao se zatvoriti u nekoliko minuta. Ovako je funkcionirala sovjetska mobilna barijera kada je dostigla ravnotežu. Vatra je napredovala prema rasporedu, pješaštvo je slijedilo s distance, topništvo za podršku uništavalo je sve preostale ciljeve, a veze su održavale koheziju kretanja. Njemačka obrana izgubila je svoju najveću prednost kada nije mogla pronaći vremena za kretanje, izviđanje, organiziranje i pucanje. Teren je bio okupiran prije nego što je buka uopće utihnula. Bitka je postala tehnički dvoboj između koncentracije i raspršenosti, rasporeda i kretanja, planirane vatre i postepene borbe za preživljavanje. Godine 1944. i 1945. sovjetsko topništvo doseglo je svoju zrelost, ali je također pokazalo svoja ograničenja kada je priprema postala previše kruta, previše upadljiva ili previše nezgrapna za teren koji je trebala osvojiti. Najjasniji primjer bila je Selovska visoravan, istočno od Berlina. Dana 16. travnja 1945. Prvu bjeloruski front maršala Georgija Žukova pokrenuo je napad na njemačku 9. armiju generala Teodora Busea. Obranu je organizirao general pukovnik Gotthard Heinrichi, jedan od najvještijih njemačkih časnika u obrambenom ratovanju. S vizoravan se pružao pogled na poplavljenu Odersku ravnicu, s kanalima, selima, protutenkovskim jarcima, rovovima, bunkerima, skrivenim baterijama i 3 stupnjevito raspoređenim obrambenim linijama koje su se protezale prema Berlinu. Žukov je stvorio golemu baražnu paljbu. U zoru je oko 9000 topničkih oruđa, minobacača i raketnih bacača Katjuša otvorilo vatru na njemački front. U prvih pola sata palo je više od 500.000 granata i raketa. Cilj operacije bio je uništiti liniju fronta, uništiti baterije, prerezati kablove, zaslijepiti promatračnice i osloboditi put za 8. Gardijsku armiju generala Vasilija Čujkova, 5. udarnu armiju generala Nikolaja Berzarina, 3. udarnu armiju generala Vasilija Kuznjecova i oklopne armije koje su trebale iskoristiti proboj. Razmjeri su bili ogromni, ali početni rezultat nije ispunio očekivanja. Heinrich je predvidio udarac. Njegove prethodnice povučene su s prve crte bojišnice prije bombardiranja, ostavljajući za sobom lako naoružane položaje i manje naseljene sektore. Sovjetsko topništvo rastrgalo je rovove, zemunice i bodljikavu žicu, ali mnoge njemačke posade preživjele su na pozadinskim položajima. Kad se vatra proširila u dubinu, branitelji su se ili vratili svom oružju ili su otvorili vatru iz druge crte. Topovi pak 40 kalibra 75 mm, minobacači i mitraljezi MG-42 čekali su strijelce i tenkove u blatnjavim prilazima. Teren je pogoršavao problem. Oderska ravnica bila je zasićena otopljenom vodom i poplavama u nizinama. Krateri od sovjetske topničke vatre stvarali su dodatne prepreke. Tenkovi T-34, IS-2
i samohodni topovi napredovali su kroz blato, dim, rovove, ostatke bodljikave žice i uske staze. Pripreme su kažnjavale i teren i obranu. Svako usko grlo prisililo ih je da uspore, grupiraju svoja vozila i izlože kolone njemačkim protutenkovskim topovima. Odluka o korištenju reflektora pogoršala je zbrku. Žukov je rasporedio 143 protuzračna reflektora kako bi osvijetlio napad, zaslijepio neprijatelja i vodio pješaštvo u mraku. Prašina, dim i niska magla reflektirali su dio te svjetlosti natrag na vlastite trupe. U nekoliko sektora sovjetski vojnici napredovali su s oštrim siluetama naspram bijelog sjaja, dok je stvarna vidljivost ostala smanjena. Rasvjeta, zamišljena kao tehnička prednost, izazvala je dezorijentaciju, oštre sjene i osjećaj izloženosti. Koordinacija je također patila. Mobilna barijera napredovala je prema rasporedu, ali pješaštvo je bilo zadržano minskim poljima, protutenkovskom vatrom, blatom i otporom na sekundarnim položajima. Kad su strijelci izgubili ritam, njihova je vatra nestala. Kako bi povratio zamah, Žukov je ranije nego što je planirano angažirao oklopne formacije s namjerom da iskoriste proboj. Ovaj preuranjeni ulazak stvorio je zagušenje na mostobranu kod Kustrina, gdje su se tenkovi, topništvo, kamioni, inženjeri i kola hitne pomoći natjecali za ograničen pristup. Selov nije negirao sovjetsku nadmoć. 19. travnja njemačka obrana je probijena i put prema Berlinu otvoren. No bitka je pokazala da se masovne pripreme mogu obiti o glavu kada se neprijatelj povuče na vrijeme, teren bude prekomjerno uništen, opskrbne linije zakrčene, a pješaštvo ne može pratiti vatrenu zavjesu. Sovjetsko topništvo ostalo je glavno oružje Crvene armije, iako je čak i čekić od 1000 cijevi zahtijevao promatranje, fleksibilnost i prohodan teren da bi svoju riku pretvorio u napredovanje.